Lijep pozdrav dragi prijatelji, evo sada ćemo da uradimo tutorial kako napraviti kampat. Znači tutorial koji ste svi mnogo dugo čekali od mene. Znači pokrenemo naš layer, idemo file launch, to normalno znate. Da ne pričam mnogo sada o ovome, imate u prethodnim tutorialima. Znači dvije stvari ćemo da ponovimo iz prethodnih tutoriala, to je da biste gledali demo kao HLTV demo, kucate dem force HLTV 1 i spec mode 3, znači da biste imali više kamera i naravno odaberete svoj demo, Vive demo i ime dema. Znači nađemo mjesto gdje ćemo snimati naš kampat. Ako ćemo malo pomjeriti. No, možemo ovdje negdje kod sve te baze. Evo prvi kampat može biti ovdje. Znači idemo events, add i dodamo kampat. Idemo get time, get five i ovdje u flags kucamo broj 1. Zatim pomjerimo nekoliko frame-ova unaprijed ili sekundu, dvije, koliko vi želite, samo da ne pobjegne demo. Znači prebacimo na drugog. Ovo samo dajem primjer za kampat kako trebate raditi, zatim dodate znači novi kampat, idete events add i dodate novi kampat, idete samo get time, get five i ok. Zatim pomjerimo i još dalje, znači na ovog bota. Ovdje sada da obiđemo ovog bota, znači ćemo ovdje jedan kampat get time get five, pomjeriti nekoliko frame-ova naprijed i postaviti ovdje pored i dodati još jedan kampat get time get five, ok. I znači prebacimo na sljedećih. Idemo. Samo pustimo malo demo. E to je to. Idemo kampat, get time, get five. I znači za kraj možemo da odmaknemo gore negdje ovaj kampat, da se na zadnjem kampatu vide svi. Evo, idemo opet get time, get five. Zatim opet pustimo demo. I možemo dodati još jedan kampat. Get time, get five i ok. Zatim u konzolu kucamo spec auto director 1 da bi mogli gledati naš kampat. Znači idemo sada ovdje na prvi kampat, pomjerimo nekoliko frame-ova nazad i pustimo naš demo. A vidite kako je to lijepo ispalo. Znači sada idemo na naš zadnji kampat, pomjerimo nekoliko frame-ova unaprijed, dodamo novi stuff text i kucamo mir record movie stop. Zatim vratimo na naš prvi kampat, idemo nekoliko frame-ova nazad, samo malo, samo malo. Neki 5-6 frame-ova nazad.
Dodamo novi stav tekst. Mjer rekord movie start. I pomjerimo još nekoliko frame unazad i dodamo još jedan stav tekst start. To je to. Sada idemo u konzolu, kucamo mir movi FPS, odaberite koliko hoćete, ja ću odabrati 120. Zatim odaberemo mjesto gdje ćemo se snimati naš kampat. Mir movi file name, ja ću pisati kampat nuke. To je dobro. Mislim da nam ne treba više ništa i da hud drav 0 to obavezno. I znači idemo na start, go to i pustimo da se snima. Znači prisnemo play i izađemo. Izgleda da nisam dobro kucao komande, pa sam morao ručno zaustaviti snimanje. Ali nema veze. Uglavnom ste vidjeli kako se snima kampat. Sada ćemo da nađemo ovaj naš kampat koji smo snimali, da vidimo jesmo li dobro snimili. Znači idete u svoj Counter Strike gdje imate HLAE. Ja, to je taj folder Kampat Nuke. I ovdje znači imate taj Kampat. Evo, tu ste slike i posle preko Virtual Dava pretvorite u AVI video i editite preko Sony Vegasa. Toliko od mene, dragi prijatelji, ostanite dalje uz moj kanal. Pratite moje klipove, moje tutoriale, moje demo edite. Naravno, šerujte ih preko Facebooka, Twittera ili gdje god već možete. Ja ću vam biti zahvalan za to i pravit ću vam dalje tutoriale. Vidimo se u sljedećem tutorialu.